Danas je zabilježen veliki broj novooboljenih, takvu situaciju već dugo nismo imali sa više od 3000 novooboljenih u posljednjih 24 sata. Radi se o broju koji je za 27% veći nego prošli tjedan, pa nakon što smo imali 3 tjedna stabilne situacije sa blagim porastom, sada imamo zadnje 3 dana veći porast, znači danas 27% u odnosu na prethodni tjedan, jučer 70% porasta i prekjučer 30% porasta u odnosu na prethodni tjedan. Prema tome radi se o većem porastu koji evo zahtijeva da se svi vratimo osnovnim mjerama, a to je distanca, nošenje maske, pojačana higijena ruku, izbjegavanje okupljanja, a posebno cijepljenje. Europska komisija radi sada već veliku razliku između zemalja sa velikim cijepnim obuhvatom, kako su zemlje zapadne i sjeverne Europe, i evo Hrvatske koja nema veliki cijepni obuhvat. Europska komisija predviđa da zemlje sa velikim cijepnim obuhvatom da i kod popuštanja mjera, recimo kod smanjenja upotrebe maske, neće doći do poboljšanja u smislu povećanog broja hospitalizacije i smrtnih ishoda, za razliku od toga u zemljama koje imaju niži cijepni obuhvat, a takva je i Hrvatska. Ako se uspoređujemo sa prosjekom Europske unije, očekuje se porast hospitalizacija i porast smrtnih ishoda, porast osoba na respiratoru, pa čak se i očekuje teži ishod i kod cijepljenih osoba ukoliko i dalje ostane ovakav udio kakav imamo necijepljenih osoba. Prema tome, oni koji nisu cijepljeni svojim cijepljenjem štite i sebe i druge i trebaju se doći cijepiti i odazvati na cijepljenje. Moram reći, ako gledamo i današnje brojke, ovaj veliki broj novooboljelih, među njima 74% osoba nije cijepljeno. Također, među 98 novo hospitaliziranih koji imamo u posljednjih 24 sata, 73% nije cijepljeno. Imamo i smrtne ishode i osobe na respiratoru. Također je među njima prevladavaju osobe koje nisu cijepljene, i ono što promatramo u zadnje vrijeme, u zadnjih više od mjesec dana, da među osobama koje su preminule, a u dobi su ispod 55 godina, radi se isključivo o osobama koje nisu cijepljene. Prema tome, kad gledamo status hospitaliziranih, preminulih i na respiratoru u odnosu na cijepljenje, moramo znati da tu zapravo uspoređujemo cijepljenje koji su starije dobi i bolesni u odnosu na necijepljene koji su mlađe dobi i zdravije. Prema tome, za cijepljene se i onako očekuje da će u jednom udjelu biti smrtnih ishoda, jer je starija populacija ipak više cijepljena. Prema tome, pravi utjecaj cijepljenja na hospitalizaciju i na smrtnost vidi se upravo u tom broju preminulih mlađim dobnim skupinama koji su znači isključivo necijepljeni.